Ginu dosta. Imamo 132 zarobljena. Ima li stranaca? Molim? Ima li stranaca? Ima stranaca, ali većinom ako ih treba zarobiti, biju ih oni. Oni ih pobiju, jel? Oni ih pobiju, ali ima i Njemaca, ima i Francuza, Kurda. Neprijatelji su širili dezinformacije, ali ni njima 1991. nije bilo jasno kako se grad obranio. Tek šačica branitelja stajala je ispred JNA koja je sa srpskim i crnogorskim dobrovoljcima okružila Dubrovnik. Imamo nekih 950 stranica, 80 sati snimljenih izjava, 450 sudionika i 7 godina istraživanja. Knjiga Zagonetka pobjede rezultat je projekta Imperial Documenta. Projekt je počeo realizirati ideju snimanja dokumentarnog filma koji će dati odgovor na pitanje kako se obranio grad. Ideja za knjigu Zagonetka pobjede nastala je u trenutku kad smo shvatili da svi ti silni sati materijala kojeg smo snimali 7 godina neće moći stati u taj film. Projekt i knjigu pohvalili su povjesničari, svjedočanstvo 450 branitelja s prvih crta obrane i njima će rasvijetliti zagonetku obrane grada. Nadopunjuje sve ono što nemamo u dokumentima i kada vi imate više od 450 svjedočenja sudionika jednog događaja, onda je to put ka objektivnoj istini. Mogu reći da sam sretan, mi se čini da bi uskoro mogli dobiti odgovor na pitanje koja je zagonetka pobjede Dubrovnika u Domovinskom ratu. Svi branitelji koji sudjeluju u projektu pozvani su na predstavljanju da prije tiskanja knjige autoriziraju svoja svjedočanstva, tek tada će knjiga u tisak. Knjiga Zagonetka pobjede bit će svojevrsni uvod u filmski serijal koji Imperial Documenta studiozno priprema već 7 godina.